E, lako je. Vama, dragi moji, pričati iz toplog studija. Ivana za početak nije u Rijeci, nego je u Čavlima, gdje je znatno hladnije inače nego što je u Rijeci. Temperatura je u minusu i to nije onako onih laganih minus jedan, nek čak i nešto više. To možete provjeriti da ne bi ja sada možda pogriješila, pa da se neko od naših dežurnih meteorologa ne bi naljutio. Dosta je hladno jutro su u Čavljima, pa svi koji žive ovdje neka se dobro, dobro obuku. Par informacija iz ovoga kraja. I mi imamo Vincekovo i na našem području se obilježava blagdan Svetoga Vinka u vinogradima iznad Novoga u Pavlomiru. Danas u 13 sati, blagoslova vinograda, pa sve ove savjete koji ste čuli od osječkih kolega primijenite i ovdje na području Primorsko-goranske županije. Jeli i danas će policija kontrolirati na našim cestama. Dan mimoza tradicionalno se i ove godine obilježava u Rijeci i to sutra u dva gradska velika trgovačka centra prodavat će se mimoze. Isto tako mimoze će se u jutarnjim satima prodavati i ispred gradske tržnice u Opatiji. Dođite i podržite ovu akciju ove godine. Inače svake godine odaziv je bio dosta velik na našem području. Dosta događanja i tijekom ovoga vikenda. Biramo kraljicu Riječkog karnevala, pa 20. jubilarni dječji karnevalski korzo u Opatiji u nedjelju. Mališane će zabavljati Žak Houdek. Naravno, ne smijemo izostaviti i veliko događanje na Halubi u Viškovu. Njihov halubijanski karneval, po čemu on poseban, i oni biraju također svoju kraljicu, a nosioc karnevala su halubajski zvončari. Oni sa onim opasnim maskama koji tjeraju zle duhove i prizivaju nam ono toplo vrijeme, prizivaju nam proljeće. Ono što će se još dogoditi, danas će riječki gradonačelnik izgubiti vlast u gradu. Tko će to Obersnela skinuti sa njegova trona gradskoga, o tome ćemo pričati nešto malo kasnije danas.